Zadrani su proslavili svetu Stošiju, nebesku zaštitnicu Zadarske nadbiskupije od 9. stoljeća i naslovnicu Zadarske katedrale. Tradicionalno na uočnicu svetkovine za vrijeme svečane večernje u Zadarskoj prvostolnici, nadbiskup Želimir Puljić uručio je priznanje svete Stošije, 14 zaslužnih pojedinaca i ustanova za njihov doprinos javnom općem dobru. To je priznanje u kontekstu duha svete Stošije, koja je činila velika djela milosrđa prema utamničenim kršćanima i mnogim bližnjima. Ona je kao osobita Božja miljenica ušla u molitvu prvoga rimskoga kanona, gdje molimo da Gospodin i nama podari mjesto u društvu svojih svetih mučenika. Iz njeznoga života osobito je uočljiva njezna velika ljubav prema utamničenima i svima koji su bili u potrebi. Kad su joj prigovorili da pazi i pomaže utamničene kršćane, ona je odgovorila, jest. Pazila sam ih ko zjenicu oka i ako bi koga uhvatila malodušnost, hrabrila sam ga, ako je tko bio tužan, tješila sam ga. Cjelivala sam noge nevoljnima kako izmoreni i iscrpljeni ne bi klonuli. Priznanja su dodijeljena u području zdravstva, socijalne skrbi, pastorala i medija. Ovogodišnji dobitnici nagrađeni su za osobito služenje ljudima u vrijeme pandemije. U ime gotovo svih djelatnika mogu reći da je bilo stvarno iscrpljuće. Često se ne nazire kraj i jednostavno izmjenjuju se periodi neke nade i frustracije koja se skuplja sa naravno novim valovima i tako. Posebno neki odjeli, naravno ti COVID odjeli, COVID ili ostali odjeli su posebno izloženi užasno teškim uvjetima i oprema i težina pacijenata, kliničke slike, tako da je to stvarno ostavlja traga na osoblju. Liječnici nose najveće terete ove situacije. U početku smo bili užasno prestrašeni, bojali smo se jedni drugi, bojali smo se komunicirati uopće jedni s drugima. Međutim, opet sa svakim valom opet nastupa jedno nepovjerenje, strah od kontakta međusobnog, tako da sve se to prenosi na kući. Strah da ne preneseš nešto obitelji, da ne ugroziš svoje. Specijalna bolnica ortopedije u Biogradu je COVID bolnica. Kroz nju je u godinu dana prošlo 600 COVID pacijenata. No u sve to vrijeme oni nisu prekidali svoju osnovnu djelatnost ortopedije i rehabilitacije. Pa jako mi je drago, pogotovo što je to od oca nadbiskupa, od naše nadbiskupije Zadarske. Tako da sam ponosan i zahvaljujem u ime svoje, u ime upravnog vijeća, u ime naših liječnika, medicinskih sestara, svog zdravstvenog i nezdravstvenog osoblja. Ponosni smo i sretni. Mentalno zdravlje osobito je sada ugroženo. Osjeća se određen jedan pritisak, znači ne teški psihijatrijskih poremećaja, ko što, čime se mi uglavnom bavimo, posebice vezano za hospitalan dio, više kroz ambulantni dio gdje imamo dosta tih, ajmo reći, neurotskih reakcija koje sad možemo reći posljedica svih ovih događanja kroz ove zadnje dvije godine, promjenama u načinu života, ograničenost, frustrirajuće, sve to skupa djeluje na čovjeka i naravno da su onda i zaočekivati različite psihičke posljedice. I dom Svetog Ivana Pavla II. Je na prvoj liniji izloženosti u brizi za skupinu stariju kojoj trebamo pružiti maksimalnu sigurnost i što ugodniji ostatak života. Našu dobnu skupinu koju mi brinemo će najviše to pogoditi i pružimo li maksimalnu sigurnost i sa svim rezultatima koje smo postigli, zaštitili naše starije. Drago nam je što u Stošiji imamo ne samo izvrsnu zaštitnicu, nego i dobar uzor i primjer kako to činiti ovdje na zemlji. Toliko sam sretan zbog svih djelatnika koje rade u toj ustanovi, u tom jednom malom mjestu u Ravni Kotara, u jednoj situaciji gdje smo od ničega stvorili nešto i danas se ponosno borimo sa svim izazovima i standardima. Kad dođe ovakav trenutak, da se sjetite nas, da se prepoznate naš rad. Čovjek radi, trudi se i onda kad vas neko prepozna i zahvali vam na svemu tome, čovjek se lijepo osjeća. Zahvaljujem nadbiskupi i nadbiskupu našemu. Priznanje koje nam puno znači, i u smislu poticaja i stimulansa da nastavimo dalje, da izdržimo, da se borimo, tako da